Dragi moji učenici, želim vam dobar dan. Dobrodošli u video lekciju izricanja istovremenosti i prijevremenosti namijenjenu učenicima 8. razreda. Ja ću vam tijekom ove video lekcije reći što biste sve trebali zapisati, a vi onda možete zaustaviti snimku i zabilježiti sve što je potrebno. Pa evo za početak pozorno proučite fotografiju. Uočite tko je na fotografiji i što radi. Vjerujem da ste uočili da dječak radi trikove na biciklu, a oni među vama koji sami vole takve sportske aktivnosti vjerojatno su opazili da ovaj bicikl nema sjedala. Riječ je o takozvanom trail biciklizmu. Vjerujem da ste također uočili da ovo nije obična fotografija, odnosno ona pregledna traka na dnu fotografije upućuje na zaključak da je riječ o video uratku, a naslov u gornjem lijevom kutu vodi nas na zaključak da se dječak na fotografiji zove Lovro. Lovro će nam danas pomoći da lakše razumijemo novo gradivo. Promotrimo ove dvije rečenice. Skupivši snagu, podignuo je bicikl. I svakodnevno trenirajući, razvijao je svoju vještinu. U prvoj rečenici izrečene su dvije radnje. Skupivši i podignuo je. Lovro je prvo skupio snagu, a zatim podignuo bicikl. Riječ je o dvijema radnjama koje se odvijaju slijedom. Nakon skupljanja snage slijedi podizanje. Riječ je o prijevremenosti i takve radnje nazivamo susljedne jer slijede jedna za drugom. U drugoj rečenici radnje se odvijaju istodobno. Lovro svakodnevno trenira i pritom razvija svoju vještinu u trail biciklizmu. To je istovremenost. Dragi učenici, slobodno zaustavite video i napišite naslov izricanje istovremenosti i prijevremenosti. Zapišite i primjere ovako kako je u video lekciji. Proučit ćemo kako izričemo istovremenost i prijevremenost u jednostavnoj rečenici, nezavisno složenoj i zavisno složenoj rečenici. Istovremene su radnje one koje traju u isto vrijeme. Pogledajmo kako najčešće izričemo istovremenost u jednostavnim rečenicama. Jednostavne su rečenice one u kojima je jedan predikat, a u rečenici vježbajući uživa, predikat je uživa. U rečenici vježbajući uživao je, predikat je uživao je. U prvoj rečenici vježbajući uživa, predikat je izrečen prezentom, a u drugoj rečenici perfektom. Iako su ovo jednostavne rečenice, u njima su dvije radnje. U obje rečenice radnja koja se odvija istovremeno s radnjom predikata izrečena je glagolskim prilogom sadašnjim, to je vježbajući. I dragi učenici, sada možemo zaključiti da se istovremenost u jednostavnoj rečenici izriče glagolskim prilogom sadašnjim. Sada možete zaustaviti snimku i zabilježiti ovo što je na snimci. Sada ćemo vidjeti kako izričemo istovremenost u nezavisno složenoj rečenici. Vozi i veseli se. Vozio je i veselio se. Vozit će i veseliti se. Molim vas da sada zaustavite video i da samo usmeno odredite predikate te uočite kojim su glagolskim vremenom izrečeni. Vjerujem da ste uočili da su u prvoj rečenici oba predikata u prezentu, u drugoj rečenici u perfektu, a u trećoj u futuru prvom. Sve se radnje odvijaju u isto vrijeme i možemo zaključiti da se istovremenost u nezavisno složenim rečenicama izriče istim glagolskim vremenima. Dragi učenici, sada možete zaustaviti snimku i zapisati rečenicu i objašnjenje kako izričemo istovremenost u nezavisno složenoj rečenici. Sada ćemo vidjeti kako izričemo istovremenost u zavisno složenoj rečenici. Dok izvodi trikove, osjeća radost.
Dok je izvodio trikove, osjećao je radost. Možete načas opet zaustaviti video kako biste uočili predikate. Vjerujem da uočavate da su predikati izrečeni istim glagolskim vremenom u prvoj rečenici prezentom, u drugoj rečenici perfektom. Možemo zaključiti da istovremenost u zavisno složenoj rečenici izričemo istim glagolskim vremenom za sadašnje i prošle radnje. Pogledajmo kako ćemo izreći istovremenost u budućnosti. Dok bude izvodio trikove, osjećat će radost. Vjerujem da uočavate da smo uporabili oba futura. Futur drugi bude izvodio i futur prvi osjećat će. Možemo zaključiti da se istovremenost u budućim radnjama izriče uporabom obaju futura. Dragi učenici, sada ponovo zaustavite snimku i zapišite primjere i zaključak kako izričemo istovremenost u zavisno složenoj rečenici. Zastanemo, dragi učenici, na trenutak kako bismo provjerili svoje zaključke. Rekli smo da se buduće istovremene radnje izriču uporabom obaju futura kao u primjeru. Kad bude vježba, usavršavat će se. Što bi se dogodilo da futur drugi zamijenimo futurom prvim? Neispravna rečenica glasila bi: kad će vježbati, usavršavat će se. Rečenica je označena zvijezdicom kao znakom da nije ispravna, a futur prvi precrtan jer nije valjan u ovoj rečenici. Evo, dragi moji osmaši, baš kao i u trial biciklizmu, valja marljivo ispravljati i posvetiti puno truda učenju hrvatskog jezika. Pogledajte ovaj niz fotografija. Na prvoj s lijeva Lovro je još na paletama, a kamerom je uhvaćen sljedeći trenutak dok je u zraku, a zatim na trećoj fotografiji Lovro je uspješno doskočio. Radnje koje slijede jedna iza druge nazivamo susjedne radnje. Mogu biti prošle ako su se dogodile u prošlosti jedna iza druge, ili buduće ako će se dogoditi u budućnosti jedna iza druge. Tim radnjama koje su prve po redu izričemo prijevremenost, ispričavam se. Prvo ćemo zaključiti kako izričemo prijevremenost u jednostavnoj rečenici. U prvoj rečenici, zadržavši dah, Lovro doskoči, primjećujemo da je predikat u prezentu, a u drugoj rečenici, zadržavši dah, Lovro je doskočio, predikat je u perfektu. Oba predikata izriču drugu radnju po redu, odnosno prva radnja po redu izrečena je glagolskim prilogom prošlim, zadržavši. Možemo zaključiti da se prijevremenost u jednostavnoj rečenici izriče glagolskim prilogom prošlim. Sada možete zaustaviti snimku i zabilježiti primjer i obrazloženje. U nezavisno složenoj rečenici zadrži dah pa doskoči, prijevremenost je izrečena uporabom prezenta u prvoj i u drugoj radnji. A u drugoj rečenici zadržao je dah pa doskočio uporabom perfekta. Dragi moji osmaši, možete li sada sami zaključiti kako izričemo prijevremenost u nezavisno složenoj rečenici? Prijevremenost u nezavisno složenoj rečenici izričemo istim glagolskim vremenom. Sada možete zaustaviti snimku i zabilježiti primjer i obrazloženje izricanja prijevremenosti u nezavisno složenoj rečenici. U zavisno složenoj rečenici također možemo izreći prijevremenost. Pogledajmo prvu rečenicu. Kad je izveo trik, nasmijao se. Oba predikata izrečena su perfektom. Međutim, u drugim dvijema rečenicama predikati su u različitim vremenima. Pokušajte odrediti glagolsko vrijeme predikata bio je izveo. Vjerujem da ste prepoznali pluskvamperfekt. U drugoj rečenici prva je radnja izrečena pluskvamperfektom, a druga perfektom. A u trećoj rečenici, kad bude izveo trik, nasmijat će se, izriče se radnja koja će se dogoditi u budućnosti.
Prepoznali ste dakle i futur drugi u prvoj radnji i futur prvi u drugoj radnji, pa možemo zaključiti da se prošle susljednje radnje izriču perfektom ili pluskvamperfektom i perfektom, a buduće radnje osim futura drugog i futura prvog vidjet ćemo kako se još mogu izreći. Što je ovo izvede? To je običan prezent svršenoga glagola, pa možemo zaključiti da se buduće radnje mogu izreći futurom drugim i futurom prvim, a futur drugi može se zamijeniti prezentom svršenoga glagola. Dragi moji, sada je vrijeme da i ovo zabilježite. I to bi zapravo bilo sve, osim jednog malog zadačića. Vrijeme je da provježbate. Ove rečenice nemojte prepisivati jer ćete uskoro dobiti vježbu. Sada je vaš zadatak da zaustavite video, pročitate rečenice te odredite koji je odnos između dviju radnji u rečenici. Odnos prijevremenosti ili odnos istovremenosti. Dok pišem zadaću, mislim o biciklističkim trikovima. Napisavši zadaću, istegnuo sam se. Kad sam bio naučio pravila o prometu, smio sam voziti bicikl. Vjerujem da ste točno odgovorili. U prvoj rečenici je odnos istovremenosti, jer se radnja pisanja zadaće odvija istodobno sa radnjom razmišljanja o biciklističkim trikovima. To baš i nije dobro, jer treba biti usredotočen na zadaću. U drugoj rečenici riječ je o prijevremenosti, iskazanoj glagolskim prilogom prošlim. Dakle, napisavši. Prvo se napiše zadaća, a zatim se malo istegne i ja vam baš to savjetujem da učinite nakon ove lekcije. U trećoj rečenici riječ je o odnosu prijevremenosti i to odnosu prijevremenosti koja se izrekla pluskvamperfektom. Vjerujem da ste točno odgovorili na ova pitanja i sad je doista vrijeme da se malo i odmorite. Na kraju i veliko hvala za moje učenike Lovra i Maura koji su nam svojim filmom pomogli pri obradi ove lekcije. Ovdje je poveznica i QR kod na ovaj naš filmić pa se možete malo i zabaviti. Zahvaljujem vam što ste aktivno pratili ovu video lekciju i dalje slijedi vježba, ali to tek sljedeći tjedan. Srdačan pozdrav poštovani moji učenici i želim vam puno uspjeha u virtualnim učionicama.